Za današnji ležerni zimski outfit odabrala sam haljinu i šal u svojoj najdražoj boji, crvenoj. Sve boje u nama stvaraju osjećaje, pa nas mogu uzbuditi, rastužiti, razveseliti ili smiriti. Koliko određena boja djeluje na nas, toliko djeluje na našu okolinu. Crvena boja u odjeći je jednostavna za kombiniranje. Volim ju nositi svakodnevno u svoj stil, ponekad samo u obliku laka za nokte ili ruža za usne. Ipak, najsavršenija je u kombinaciji sa zelenom jer je ona komplementarni par, te sa smeđom koja nastaje miješanjem te dvije boje. Ukoliko se želim razveseliti, kombiniram ju sa plavom, jer ta boja potiče opuštenost i smirenost. Ako poželite kombinirati crvenu sa drugim bojama, uvijek pazite na omjer. Na primjer, ukoliko nosite crvenu haljinu, stavite samo jedan komad zelenog nakita. Ili, ukoliko nosite zelenu majicu, stavite crveni ruž. Toliko. Šaljem vam puno pusa iz Beča. Do sljedećeg vloga. Ćao!